koji su uložili u njega taj trud i to vrijeme ni približno ne konkuriraju onom vremenu i onom trudu koji su uložili u putovanje prema krugu i kvadratu, prema istraživanju likovnosti i svojeg mjesta u likovnoj umjetnosti. Vidjet ćete i sami kad razgledate izložbu, a to usput molim 5 po 5, stroge epidemiološke preporuke, toliki nam je kapacitet prostora, pa ćete sasvim sam sigurna osjetiti ono što i ja, a to je divljenje prema takvoj posvećenosti istraživačkoj i takvoj likovnoj zaljubljenosti i zanesenosti. Jako lijepo umjetnici, pa tako i Bartnik i Jovanovska, svjedoče o tom mikrokozmosu, o tom malome Bogu u čovjeku, pogotovo kada umjetnik stvara, on doista stvarajući dotiče se božanskog jer mu je data mogućnost te kreacije. Ja se zahvaljujem i Petri i Gžištofu na jednom predivnom druženju. Zahvaljujem se na umjetnosti i na djelima koja su nam evo ovdje predstavili, na tome što su nam nesebično dali. Ja vjerujem da je njima bilo ovdje jako lijepo i da će nam doći opet. I što reći nego evo zaključiti ovako, evo možda je red zaključiti stručno, a ja ću evo pročitati da sama sebe citiram. Slike ovo dvoje autora svojevrsni su istraživački umjetnički poligoni u kojima oni propituju potencijale slike kao medija vizualne komunikacije. Ali to su naravno i meditativni prostori, njihova bivanja i snova i mjesta jasnih metaforičkih konotacija. To je slikarstvo koje se kreće u okvirima tendencija slikarskog minimalizma, usmjerenog prema čistoći i univerzalnosti likovnog jezika. I od srca još jednom hvala im na tome. Čast i zadovoljstvo biti večeras ovdje u ovoj divnoj izložbi. Glavnim akterima našoj Petru Ivanovski i gospodinu Bartniku čestitam za ovaj vaš veliki umjetnički trud i želim vam sve još više izložba i više uspjeha u budućnosti. Pa time i koristimo priliku da otvorimo ovu izložbu. Hvala. Velika zahvalnost Sandi, Muzeju Prigorja, posebno ravnateljici Moreni, veleposlaniku Republike Sjeverne Makedonije i naravno Ministarstvu kulture Republike Makedonije koji su omogućili ovu izložbu. Uživajte umjetnosti, lijep večer. Hvala. Jeszcze jedna ogromna przyjemność, bo od 2 dni w Ugrowcu, gdzie gospodarzem jest wspaniały ksiądz Filip, brawo dla Filipa. Odbyły się warsztaty, workshop umietników, gdzie poznałem znakomitych artystów, którzy tu mieszkają, gdzie razem każdy tworzył swoje dzieła. Również mogłem zobaczyć, jak oni tworzą.